Evo, danas smo došli sa djecom iz Valbandona. Naš vrtić se zove Dječji vrtić More. Osim vrtićke skupine od 3 do 7, doveli smo i jasličku skupinu. Evo, čujete ih, to je baš ono vika, smijeh. Prvi dan proljeća, stoga su niži razredi iz škole Centar došli u Šijansku šumu. Četvrti razredi sa nadzornicima obilaze hrastove i vrste hrastova. A učenici od prvog do trećeg razreda obilaze pojilišta za ptice i hranilišta za ptice. Inače, škola Centar cijelo od prvog do osmog razreda danas radi na projektu. Naravno, pogotovo što smo mi škola u centru grada na betonu i ovakvi odmaci su u stvari odlični za učenje iskustveno u prirodi i primjenjivanje. Grad je uključen u izradi kućica za ptice. Dakle, dali su nam materijale, dali su nam na mjeru ispiljene dijelove koje su djeca sama spajala u školi. I u suradnji sa gradom će se raditi postavljanje tih kućica. Danas došli u Park šumu Šijana zato što radimo na projektu šume. Iskoristili smo priliku da upoznamo vrste hrasta u ovoj našoj bogatoj park šumi. I eto, djeca uz stručno vodstvo gospodina iz Nature Histrike upoznali su se sa 5 vrsti hrasta, o korilišću, važnosti i tako dalje. Evo, jedno druženje u šumi i učenje kroz u prirodi. Evo, to čekati proljeće, koje u stvari i kalendarski jučer stiglo, ali nama je to danas i evo, malo sad imamo vremena za igru, opuštanje i uživancu još malo i onda krećemo kući. Dobar dan! Mi smo učenici osnovne škole Centar od prvog do četvrtog razreda. Došli smo u Šijansku šumu obilježiti dan šuma i pozdrav proljeću. Tako da smo obišli stazice, pogledali koje su biti životinje, slušali cvrkut ptičica, naučili